Javljujem cijelome svijetu suverenu volju hrvatskoga naroda i svih građana Republike, da se današnjim danom Republika Hrvatska proglašuje samostalnom i suverenom državom. Te pozivamo sve vlade i parlamente svih država da prihvate i priznaju čin slobodne odluke hrvatskog naroda, čin slobode kojim još jedan narod hoće postati punopravnim članom Međunarodne zajednice slobodnog svijeta. Živjela nam vječno suverena i samostalna Republika Hrvatska. Nažalost, svijet nije imao razumijevanja tada za želje Hrvatske, ne samo Hrvatske, nego i Slovenije, i to se moglo i očekivati, jer sve ono što se događalo u prvoj polovici 1991. godine upućuje na zaključak da je Hrvatska samostalnost bila neželjena. Europska zajednica dosta dugo je bila protiv, ja bih rekao, neovisnosti i Hrvatske i Slovenije, ali s vremenom, znate, u Europi su gledali te slike gdje se ubijaju ljudi, te kolone ljudi, ranjenih, krvavih, civila posebice. I ono se stvorio jedan odijum protiv agresije na jednu malu državu. Tada su naši najveći saveznici bili naša dijaspora, koja je praktički lobirala u svojim državama. Imali smo i oni koji su nam pomagali u tom procesu, prije svega Papa Vojtila, ali i ugledni političari kao Margaret Thatcher, Alois Mock. U onom prvom valu najveći saveznici Hrvatski na međunarodnoj sceni su bila Sveta Stolica, koja je već početkom listopada najavila da će lobirati za priznanje Hrvatske i Slovenije. Giovanni Paolo II diceva: ciò che succede in Croazia non è degno dell'Europa, non è degno dell'uomo. Kancelar Helmut Kohl je već 27. studenog u njemačkom parlamentu najavio da će oni jednostrano priznati Republiku Sloveniju i Republiku Hrvatsku ako ispune sve ove uvjete koji su bili navedeni za međunarodno priznanje. Tu je bio zanimljiv jedan politički, rekao bi, potez koji je odigrao Hans Dietrich Genscher sa islandskim ministrom vanjskih poslova, kojeg je nagovorio da Island bude prva zemlja koja će priznati Republiku Hrvatsku. As a reflection of our own independent struggle, it is instinctive, it is in the DNA to support the minor fellow against the bigger one, to support David against Goliath. Slovenija i Hrvatska su međusobno priznanje odmah sljedećeg dana nakon proglašenja neovisnosti razmijenile. To je bila i Litva i Ukrajina, ali evo i neke države koje su bile članice UN-a, kao što je Letonija na 14. 12. 19. 12. priznao nas je Island. Ovo je dan rođenja Hrvatske i hrvatskog čovjeka koji uopće postoji. Poštovani gledatelji, Hrvatska je samostalna, suverena i neovisna država. Danas, 15. siječnja Europske 1992. godine, Hrvatska je prihvaćena u red suverenih država, a njeni stanovnici postali su dijelovi slobodnih naroda i građana. Jako lijepo. Ja mislim da se osjećaju svi u Hrvatskoj ovako kako se ja danas osjećam. Sretan i presretan. To mora cijeli svijet prihvatiti. Mi smo tu i ne može nas niko zaobići. Ovo raspoloženje govori više nego li riječ. Pratili smo u vladi kako se povećava broj država koje nas priznaje nakon odluke Europske zajednice. A najsretniji je bio predsjednik Tudjman. To je bio dan kada je on bio
vjerojatno uz onaj dan na Kninskoj tvrđavi kad je razvio zastavu nakon oslobađanja Knina. Ta dva puta sam ga vidio vjerojatno najsretnijeg u životu. Obraćam se Hrvaticama i Hrvatima i građanima, svim građanima Hrvatske. Današnji dan, 15. siječnja 1992. bit će zlatnim slovima uklesan u sveukupnu 14-stoljetnu povijest hrvatskog naroda na ovome za nas svetom tlu između Mure, Drave, Dunava i Jadrana. Država postoji kad ima teritorij, kad ima stanovništvo i kad ima vlast. A priznanjem je subjekt međunarodnog prava. Dakle, kada vas prizna, vi onda imate pravo da razmjenjujete diplomatske predstavnike, imate zaštitu pred sudovima, možete ugovore zaključivati. Dok niste priznati, onda vas pravno nema. Zato je to priznanje važno. Međunarodno priznanje Hrvatske ima dvije faze. Prvu, vrlo mučnu, teško smo do nje došli. To je ona 15. siječnja. Druga faza je kad smo ušli u Ujedinjene narode. To je 22. svibnja 1992. godine. Excellencies, ladies and gentlemen, the flag of the Republic of Croatia should be now be raised. To je bio taj veličanstveni završni čin, veliki, konačni. Od tada smo suvereni, sva prava i niko nas ne može više iz te pozicije istjerati. Republika Hrvatska je u razdoblju od njezinog međunarodnog priznanja ostvarila sve svoje najvažnije političke strateške ciljeve. Postali smo članica Vijeća Europe. Postali smo ravnopravni članovi Sjevernoatlantskog vojnog saveza. Nakon toga smo postali punopravna članica Europske unije. Congratulations, Croatia. As midnight struck, your country crossed an important threshold. It will change the life of this nation for good. You have always been Europeans. And you are now members of the European Union. I welcome you wholeheartedly.